o opijanju. Glazba zla pronalazi svoje puteve da prodre u čovjeka. Ali teško je probiti se do onih ispunjenih vibracijama dobra, ljubavi i mudrosti. Zlo lako osvaja one čijim vibracijama upravlja jedino tijelo, jer su mu istovjetne prirode. U nemogućnosti da se odupre zlu, čovječanstvo se počinje opijati na različite načine. Čovjek ne prevlada zlo unutar sebe, već se pokušava privremeno od njega skriti u prividnom svijetu. Koliko slab netko treba biti da izabere put što ne vodi nikamo. Nema drugog načina da se prevlada alkoholizam osim obraćanja istinskom svjetlu. Ovo svjetlo daće ljudima pravo razumijevanje o njihovu mjestu u svemiru. Tako ljudi neće patiti od osjećaja beznačajnosti što proizlazi iz lažnog sustava vrijednosti, već će shvatiti da je svaka osoba što živi na zemlji važna u svemiru. Zračeći energiju dobrih namjera, čovjek produžuje postojanje svemira. Podčinjujući se zlu, čovjek dolazi korak bliže nepostojanju. Zato svaki čovjek treba preuzeti odgovornost za svoje misli, osjećaje i ponašanje. Pijan čovjek ne može kontrolirati svoj um. Tama to iskorištava i tjera čovjeka da čini zlo i nanosi štetu ljudima oko sebe. Čovjek koji ne uspijeva kontrolirati svoj um biva opsjednut demonom. Demon vlada i uzrokuje nevolju čovjeku, njegovoj obitelji i svakome na njegovu putu. Pijan čovjek prijetnja je svjetlu. Opijajući se postajete suučesnici tame. Oni koji pate od alkoholizma ne trebaju samo biti liječeni u klinikama, već im treba biti rečeno i koje su posljedice služenja tami. Ukoliko to čine, zaslužuju tamnu stranu vječnosti, punu patnje. Jesu li voljni toliko patiti, krijući se od nedaća kratkog života na zemlji? Ako nastave s opijanjem, kasnije će završiti u još bolnijoj stvarnosti. Alkoholičari su poput zraka što isijavaju, a da toga nisu svjesne. Budući da su antizrake, oni piju i ne primjećuju u kakva se odvratna bića pretvaraju. Evo parabole o tome. Mudrom čovjeku dali su vina. Zašto me usmjeravate na put zla? Pitao se. Uzmi piće i veselit ćeš se, pa će i Bog biti presretan zbog tebe, bio je odgovor. Varate se, nasmiješio se mudri čovjek. Ne želim piti vino jer ono donosi lažnu radost, a sve što je lažno našemu je Gospodinu odvratno. Pouka je parabole da bi sve radosti trebale biti stvarne. Pravedna duša definirat će njihovu autentičnost. Naš Gospodin ne treba lažne radosti, drugim riječima iluzije. Kada je čovjek sretan sa stvarima koje za njegovu dušu ne postoje, to povrijeđuje nebeskog Oca. Nema razloga da se riješimo vina, jer oni koji se žele opiti do besvijesti, pronaći će način da to učine. Treba postojati nada da će se ljudi spasiti. No ljudi trebaju započeti sa samovrijednovanjem. Neka se pogledaju i budu užasnuti onime što vide. Njihovim će dušama, kada odu u bolji svijet, plaća za sitne užitke biti patnja. To razumijevanje treba ih navesti da prestanu piti, no oni slabi osuđeni su na propast. Nitko ih ne može spasiti osim njih samih. Takav je zakon svemira.
Da bi se život promijenio nabolje, potrebni su vlastiti napori. Jedan čovjek nije imao snagu volje da prestane piti. Kada se smrtno razbolio, odrekao se svog grijeha, no bilo je prekasno, umro je. Ipak, oslobodivši se svog grijeha, otišao je Gospodinu prosvjetljen. Postao je vrhuncem stvaranja, jer njegov izvorni grijeh bio je njegova slabost, a ne njegova loša priroda. U vječnosti je pronašao mir, snagu i smisao života koje nije imao na zemlji. Shvatio je da nikad nije prekasno, čak ni kratko prije smrti, da čovjek promijeni sudbinu što mu dolazi poslije smrti. Bolest koja ga je navela da odustane od svog grijeha nije bila kazna, već način da promijeni svoj vječni život. Emocionalni napor potreban da se prekine opijanje razumljiv je. No ako ljudi ne poznaju podrijetlo svemira, sve okrenu naopačke. Ako želimo imati zdravo društvo, trebamo početi od početka, od korijena, a ne od gorkih plodova. Nema koristi od pokretanja antialkoholnih programa. Oni neće djelovati ako se ljudima ne omogući rad nadahnut svjetlom i slobodno vrijeme nadahnuto duhom. Bez toga ovaj će plan biti osuđen na propast. Ljudi koji su stalno stegnuti zlom aurom nisu u stanju oduprijeti se svojim unutarnjim konfliktima, jer potrebni su ogromni emocionalni napori. Pijući alkohol i padajući u nisko energetsko polje, oni jedno kratko vrijeme ne osjećaju bol, dok trijeznog čovjeka čini ovu borbu još bolnijom. Da bi dobio bitku, čovjek treba biti ispunjen visokom energijom svjetla. Pitanje je gdje se ona može dobiti. Ne zna je svatko pronaći u ovome svijetu. Ali Gospodin je spreman pomoći. Dođite Gospodinu i spasite se. Ako ne u crkvi, pronađite Gospodina u prirodi ili istančanoj umjetnosti, u uzvišenoj ljubavi ili u nježnoj ljubavi prema svome djetetu. Pronađite Gospodina u svom životu. Uzvratite njegovu ljubav. Gospodin je u svemu što podiže čovjekov duh. S takve visine nemoguće je pasti u neizmjerni ponor zla.